veselo. Danas vas pozivam da pjevamo malo i da pjesmicu posvetimo jednom divnom stvorenju, a o kome je riječ ćete saznati uz jednu zagonetku, tako da dobro i pažljivo slušajte. Crnih je pruga, žute boje, veselo zuji bruji oko košnice svoje. Prvo leti s cvijeta na cvijet, a onda zasladi čitav svijet. O kome je tu riječ? Riječ je, sigurno ste već i pretpostavili, riječ je o malenoj pčelici, zujalici, brujalici. Pa hajdemo joj zapjevati. Leti pčela malena, oko cvijeća šarena, niti staje, niti sjeda, dok ne skupi dosta meda. Kako samo ona zna, gdje je bašća mirisna, na kom cvijeću ima slasti, gdje će meda nasisati. Vi možete pjevati dok ja malo sviram.